Imate nekretninu za prodaju koja je bila u postupku legalizacije, znači sada je potpuno legalna, imate rješenje o izvedenom stanju i čak vam je to upisano u zemljišne knjige. Međutim, u agenciji vas pitaju da li vam je ta vaša nekretnina po najnovijem stanju ucrtana u tim novim gabaritima i u katastar. Mislite si, pa naravno da je. Pa zar to ne ide automatski? O tome ćemo govoriti u današnjem videu. Ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica. Dobrodošli na naš YouTube kanal. Kao što znate, u našim edukativnim videima često govorimo o kompliciranim temama na jednostavan način. U današnjem videu ćemo govoriti o tome kako je to kad imate potpuno legalnu nekretninu, a niste sigurni kako vam je ona ucrtana i upisana u katastar. Ako vas zanima ova tema, ostanite svakako s nama do kraja. Često nam ovako dođu klijenti za prodaju svoje nekretnine uvjereni kako je, kad je nekretnina bila u postupku legalizacije, kako je sad to sve upisano u katastar kako treba i u sud kako treba. Međutim, dogodi se da to baš i nije slučaj uvijek. Nekako su svi mislili da to ide automatski. Međutim, postupak donošenja rješenja o izvedenom stanju je i cijeli postupak legalizacije je sasvim nešto drugo od upisa u katastar i sud. Znači, za dobivanje rješenja o izvedenom stanju vama je geodet trebao napraviti geodetsku skicu. On nije od vas dobio upute da to upiše u katastar i sud. Znači, vi ste mu to trebali reći, odnosno naglasiti da on to za vas napravi. Jer to je za njega također jedan novi posao, koji se također i plaća zasebno. Svi nekako smatraju da je to trebalo ići nekakvim jednim postupkom, međutim zaista ne. To je jedan odvojeni postupak gdje geodet mora napraviti geodetski elaborat da bi predao za upis u katastar i promjenu u zemljišne knjige. Znači, to je sasvim jedan drugi posao za njega. Vi ste smatrali da to ide automatizmom, a on opet nije znao da vi to želite. Da se razumijemo, tu govorimo o onim nekretninama koje su bile u postupku legalizacije zbog toga što su bile proširene u širinu i dužinu, a ne o onima koje su bile samo u visinu. Zbog te širine i dužine je promijenjen izgled u katastarskom operatu i zbog toga se to mora promijeniti i u katastru, a samim tim se mijenja onda i u sudu. Kad to sve kažemo klijentima kojima se to sve dogodilo, baš nekako budu iznenađeni jer, kažemo, opet smatrali su da to ide nekim automatizmom. Znači, nije ništa izgubljeno, jednostavno se opet treba obratiti tom istom geodetu koji je to sve radio i koji je to sve imao u svom kompjuteru i on će sa svojim timom znati što treba odraditi da se to sve napravi kako treba. Pitajte naravno geodeta koje su još sve radnje potrebne, koliko bi to koštalo i koliko će to trajati i tek kad sve bude gotovo, znači kad nekretnina po tom najnovijem stanju bude upisana u katastar i u zemljišne knjige, tek tada možemo reći da imate nekretninu potpuno spremnu za prodaju. Javite nam da li vam je ova informacija bila korisna. Da li se možda nešto slično dogodilo i vama? Da li ste i vi mislili da sve ide automatski? Da li je uopće vaša nekretnina ucrtana u katastar? Ako imate bilo kakvih pitanja, ostavite ih dolje u komentaru ili nam pišite na info@alfanekretnine.hr. Pozdrav svima, do nekog novog videa.